Dakle, danas je u saborskoj raspravi zakon o kolektivnim tužbama za zaštitu potrošača. I s obzirom na situaciju zaštite potrošača u Republici Hrvatskoj koja je zaista nedovoljna i nedostatke kapaciteta zapravo udruga za zaštitu potrošača, smatramo ovo jednim od ključnih zakona kojim bi se takva zaštita trebala pojačati. Vi znate da smo i mi i klub zeleno-lijevog bloka i klub SDP-a da smo se izrazito puno bavili zaštitom potrošača u području financijskog sektora, posebno ljudima koji imaju potrošačke ugovore u bankama, dakle u kreditnim institucijama i čiji su dugovi zbog nemogućnosti vraćanja prodani agencijama za zaštitu potraživanja. Takvi ljudi vrlo često su zapravo izloženi potpuno nepoštenim praksama, ja bih rekla i rubno zakonitim praksama utjerivanja dugova, ali još više od toga oni ulaze u spiralu dužničkog ropstva i često od dugova koji su bili zapravo mali, nekoliko desetaka tisuća kuna potrošačkih kredita, dođu u situaciju u kojoj je gotovo nemoguće za života taj dug vratiti. Iz tog razloga, klub SDP-a i mi smo prošli tjedan uputili u saborsku proceduru izmjene zakona o kreditnim institucijama kako bismo zapravo onemogućili prodaju takvih dugova van kreditnih institucija. Dakle, može banka banci, ali ne može banka fizičkoj osobi ili nekoj agenciji za naplatu potraživanja koje su potpuno neregulirane. Ovaj današnji zakon je bitan stoga što upravo ljudima koji su u takvom položaju bi trebao omogućiti da kolektivnim tužbama utvrde takve nepoštene prakse, zaustave ih i dobe naknadu štete. Pa tako primjerice slučaj 71 tisuće građana, dakle 71 tisuće građana čiji su dugovi prodani agenciji B2 Kapital, čiji su podaci u 12. mjesecu učinjeni javnima, dakle podaci od OIB-a, adrese, brojeva telefona, imena i prezimena, bi trebali biti prvi ti koji će moći koristiti ovaj zakon da zaštite svoja prava i dobe naknadu štete. Međutim, nažalost, tome nije tako. Zakon jest u prvom čitanju i nadamo da će se popraviti, međutim zakon postavlja ograničenja takva da kad bi se recimo sada ti ljudi i udružili da zajednički podnesu kolektivnu tužbu, oni to ne bi mogli jer je uvjet da postoje kao udruga 12 mjeseci. Druga stvar, ovaj zakon ne omogućuje da kad se podnese kolektivna tužba, da se zaustavlja zastara za sve koji su pogođeni tom praksom. Ne, kaže samo oni koji su potpisali. Isto tako, ne omogućuje da kad se podnese kolektivna tužba za naknadu štete, da to vrijedi za sve pogođene praksom, već kaže samo oni potrošači koji su to potpisali. Pa sad vi meni recite, ko u ovoj zemlji ima kapaciteta da nađe 71 tisuću ljudi kojima su primjerice iscurili podaci, da svi to potpišu. Dakle, to je gotovo nemoguće organizirati. Smatramo da, mada se ovim zakonom prenosi europska direktiva, da se ona prenosi na način koji ne osigurava niti onaj minimum standarda koje direktiva pruža i nastojat ćemo i amandmanima i prijedlozima, ali i organiziranjem rasprave ovdje u Saboru u obliku okruglog stola sa udrugama za zaštitu potrošača poboljšati zakon do drugog čitanja. Ovo je jedno od ključnih instrumenata za zaštitu naših građana od nepoštenih trgovačkih praksi. I još jedna bitna stvar. Na ovaj zakon je stiglo 25 komentara u e-savjetovanju. Od toga 22 komentara koja su data su od Hrvatske udruge banaka. Gotovo ništa komentara je došlo od udruga za zaštitu potrošača, odnosno izuzetno mali broj. Čini nam se da niti udruge nisu bile uključene dovoljno u proces stvaranja ovog zakona, niti u e-savjetovanje, iz tog razloga ćemo mi sami osigurati ovdje prostor da između ova dva čitanja to mogu napraviti. Dakle, ponavljam, ne radi se o nekom bezveznom zakonu, nije nešto što je nebitno, radi se o ključnom instrumentu da kada je velik broj naših građana pogođen nepoštenim praksama, primjerice u financijskom sektoru ili bilo kojem drugom, da jednom tužbom mogu riješiti svoj problem. Dakle, hoćemo napraviti to da se nikad više ne ponovi ona kalvarija koju je udruga Franak prolazila sa svojim tužbama, dugotrajnost tih postupaka, već da imaju osiguran mehanizam da kad jednom dobe presudu, da ona vrijedi za sve i da svi imaju pravo na odštetu. Podsjetit ću još jednom, da još uvijek Vrhovni sud, upravo u tom slučaju Franak, nije donio konačnu odluku
o tome kako će se razriješiti pitanje konvertiranih. Hvala.